Zahvaljujem gospođo predsjedavajuća. Zahvaljujem naravno i kolegi Novakovu na sadržajnom objašnjenju i ovom prvom nacrtu izvješća. Nacrt dobro sažima razloge zbog kojih je potrebno i usvojiti ovo izvješće ovoj temi, jer je nepobitna činjenica da su sredstva kohezijskog fonda puno doprinijela poboljšanju povezanosti pojedinih regija i zemalja članica, te su smanjila broj uskih grla u prometu. Posebice se to odnosi na cestovne koridore. Međutim, u prošlom i tekućem višegodišnjem proračunskom okviru željeznička infrastruktura je razvijana u značajno manjoj mjeri. To je dakle nešto što trebamo snažnije naglasiti u ovom izvješću. Primjera radi, u ovom proračunskom razdoblju od planiranih 5.752 km željezničkih pruga za njihovu obnovu donesena je odluka za tek 982 km, a od planiranih 628 km novih željezničkih pruga donesena je odluka za samo njih 16. Posebno pozdravljam naglašavanje potrebe bolje prekogranične povezanosti. U tom smislu podsjećam da su luke u osnovi prekogranični entiteti. Zato bi, suprotno postojećim regulacijama, trebale imati jednake beneficije iz instrumenta za povezivanje Europe, kao i kada se radi o prekograničnim željezničkim i cestovnim projektima. Unatoč ozbiljnim investicijama, broj nedovršenih koridora i dalje onemogućava jednaku povezanost za sve regije. Različita kvaliteta infrastrukture diljem Europske unije za posljedicu ima nemogućnost ostvarenja punog potencijala zajedničkog tržišta. U isto vrijeme, kako je naglašeno, do 2050. očekuje se povećanje teretnog prometa od 80% i putničkog prometa za više od 50%. Zbog toga, prilikom ulaganja u novu infrastrukturu i modernizaciju postojeće, moramo investirati u održiva rješenja. Mišljenja sam da u tekstu izvješća valja dodatno naglasiti promicanje održivog prometa kako bi bili dostignuti klimatski ciljevi na koje se Europska unija i obvezala. U ovim okvirima ću predložiti nekoliko amandmana na predloženi tekst. Još jednom zahvaljujem izvjestitelju i radujem se nastavku dobre suradnje. Hvala.